Panika je jutro zavladala u Sarajevu i Zenici, vijest zbog koje su se zabrinuli i građani cijele Bosne i Hercegovine. Otmice djece u Sarajevu se navodno dogodila 18. oktobra. Istraga je u toku. I u Zenici istraga još uvijek traje. Prvo priča iz Sarajeva. Novi navodni pokušaj otmice djeteta dogodio se u srijedu u blizini osnovne škole Saburina u Starom gradu. Navodno je u poslijepodnevnim satima muškarac koji je vozio bijeli kombi zaustavio djevojčicu 8. razreda. Pitao je gdje je najbliža pekara, a onda je pokušao uvući u kombi. Pokušao je povući, ona je se otrgnula i počela je da bježi u suprotnu stranu kretanja vozila. Došla je kući, dala odmah informaciju svojim roditeljima. Sutra dan su došli roditelji i ona u školu i te informacije prenijeli rukovodstvu škole. Roditelji ove djece jako su zabrinuti. Nekoliko njih danas je došlo u dvorište škole. Ja imam dvoje djece, ja se ne osjećam nimalo sigurno, zato sam danas došla tu. Ja volim djecu, ja najviše volim svoju djecu. Ja sam došla zbog svoje djece ovdje, zato što hoću da budu sigurni. Jer ne mogu da se oslonim ni na koga. Šta se zapravo desilo, sarajevska policija još istražuje. Prostor na kojem se sve odigralo u ulici Ploča, koja je od škole udaljena samo stotinjak metara, pokriven je video nadzorom. Nezvanično saznajemo da te kamere nisu snimile pokušaj otmice. Mi poduzimamo zaista najozbiljnije mjere i radnje kako bismo rasvijetlili sve ovo i našim građanima saopštili istinu. Želim reći da smo povećali broj policijskih službenika u uniformi, a posebno oni u građanskim odjelima, u blizini škola, vrtića, igrališta i tamo gdje se okupljaju djeca. Pojačana je sigurnost i u školi Saburina. Dodatne dežure nastavnika za vrijeme odmora, pazimo na dvorišta i ovo gdje možemo. Naravno imamo jednu prometnu ulicu koja nije pokrivena nadzornim kamerama. Na tome ćemo isto raditi pa ćemo vidjeti šta će dalje. Iz vijeća roditelja ove škole pozivaju roditelje da ne stvaraju bespotrebnu paniku, ali da pojačaju oprez, posebno u vrijeme kada djeca idu i kada se vraćaju iz škole.